Razvoj svijesti o ekologiji kod djece visoko je na listi prioriteta u zaprešićkim vrtićima. Kako bi učenje o recikliranju učinili što zanimljivijim, mališani su na poklon dobili kante za razvrstavanje otpada u obliku životinja. Ovako će djeca praktično učiti kako se otpad treba sortirati. Ova druga znanja, što se s tim radi, zašto, koliko nam te sirovine mogu dalje koristiti, to oni već znaju. Pogledajte što im znaju, ovi oblici su prekrasni i jako su djeci privlačni, tako da se malo i bojim da će biti i više nego što može kapacitet ovih kanti izdržati. Ova akcija dio je projekta Remedi Sanus kojeg provodi grad kroz europske fondove, a kojem je cilj poboljšanje kvalitete života stanovnika i očuvanje bioraznolikosti kroz sanaciju i remedijaciju divljih odlagališta. U sklopu spomenutog projekta planirane su i radionice za djecu vrtićke dobi o mogućnosti ponovne uporabe otpadnih materijala za izradu igračaka, te edukacija učenika osnovnih škola o sortiranju otpada. Osnovni cilj ih je educirati o selektivnom odlaganju otpada. Na taj način ih evo odgajamo da odrastu u ekološki osviještene odrasle osobe. Najljepša okućnica u gradu Zaprešiću ona je obitelji Faber iz Jablanovca. Rezultat je to akcije Kaži to cvijećem koja je organizaciji turističke zajednice grada Zaprešića održana po 13. put. U akciji je pregledano više od 150 lokacija u 7 od 10 mjesnih odbora. Ja i moja žena dizajnirali smo samo kućicu, susjed nam je geodet, on nam je to još malo pomogao, a ono samo okućnicu uređenje, imamo hvala Bogu četvero krasne dječice, vrijednu ženu, malo smo ukrali iz prirode, bršljančiće, žabljake na krapini, eto sve to unijeli u naše dvorište. Tajna je tak malo naučiti djecu da se brine o prirodi, da ju čuvaju, da se znaju odnositi. Kad ti tvoje dijete veli tata treba pokositi travu, ono znači da sam ja uspio da to nešto vrijede. Posebna priznanja za uređenost okoliša pripala su Kristovoj crkvi, Domu sestre Mace, Dječjem vrtiću Vrtuljak, Ribičkom društvu Šaran, Zavičajno ekološkom društvu, Obrtničkom domu, te Duhovno-obrazovnom centru Marijin dvor Lužnica. U kategoriji ugostiteljskih i trgovinskih objekata posebna priznanja dodijeljena su restoranu Jezera iz Jablanovca i Westgate-u. Zapravo smo bili prvi u županiji našoj i naravno prvi među prvima na kontinentalnom dijelu Hrvatske, upravo s ciljem poticanja i utjecanja na svijest ljudi za i očuvanjem okoliša. Prije 13 godina to nisu bili nazivi kod danas, danas je sve nešto eko ovako, onako. Mi smo samo znali da želimo da nam grad bude lijep i čist, da nam bude ovdje prekrasno živjeti, a osnovni cilj kad je zajednica u pitanju, da naravno onda i oni koji dođu u ovaj grad, da smo ponosni s gradom, da nam je lijep i da se gosti našeg grada ovdje lijepo osjećaju. Fotografije svih okućnica možete pogledati u galeriji Razvoj do 17. listopada, a nakon toga izložba se seli u Dom zdravlja.